Tuzlanska alternativa izlazi na ove izbore u jednom kontinuitetu. Znači ono sve što smo radili kada je u pitanju infrastruktura grada Tuzle, radili smo zajedno sa gradonačelnikom i uspjeli smo napraviti prvi put za ove 2 godine jedan veliki uspjeh kada je u pitanju po svim mjesnim zajednicama grada Tuzle, tako da nijednu mjesnu zajednicu nismo zapostavili, a rezultati evo pokazuju ono što smo sve radili u ovom periodu. Tuzlanska alternativa je prvi put napravila jednu izmjenu u svom sastavu i izašla je sa puno mladih kandidata na listi, provjerenih ljudi koji su od ugleda, poštenja i svega ono što ovom gradu treba. Ovaj grad mora imati dobre, provjerene ljude koji će nositi i raditi na dalje, na onome svemu što smo radili do sad, nastaviti taj put da on bude čist, pošten i na kraju ono što kažu uspješan. Uvijek je bio program Tuzlanske alternative ekonomski razvoj grada Tuzle i mi na tome stalno smo radili u prethodnom mandatu i mislim da smo prvi put za ove 2 godine kako je gradonačelnik Ziona došao na čelo grada, da smo uspjeli dobiti najviše donatorskih sredstava za sve projekte koje smo kandidovali u zemljama Evropske unije i naravno u zemljama u okruženju Bosne i Hercegovine. Pa mi smo zacrtali krupne projekte u naredne 4 godine i to je ono što ja želim da se bavimo, ja i Tuzlanska alternativa, da se bavimo nekim velikim projektima u ovom gradu. A to je UKC, gore ćemo raditi garažu sa 400 mjesta, parking garažu, također imamo plan na Slatini da radimo još jednu i još 2 na Sjenjaku i na Brčanskoj Malti. Tako da želimo pokriti čitav grad sa garažama, tako da omogućimo jednostavno da građani imaju dobre parkinge, da smanjimo gužve na trotoarima i svim ostalim mjestima gdje nije dozvoljeno parkiranje. Ono što smo mi napravili u Bundestagu, kad smo bili u posjeti u njemačkom Bundestagu, to je bilo jedan razgovor gdje smo mi prvi uspjeli da uđe u njemački Bundestag i da obavimo razgovor sa ministrom energetike i industrije Njemačke, gdje nam je obećano tad da ćemo dobiti donacije za izgradnju solarnih panela, proizvodnju električne energije, što je i evo ovih dana se već pokazuje da smo uspjeli dobiti ta sredstva i da evo nastavljamo sa pokrivanjem panelima za proizvodnju električne energije na svim gradskim objektima koji pripadaju gradu Tuzli. To je ono čime naravno i zelenu tranziciju radimo usputno s time. Građanke Tuzle i građani Tuzle, izađite na ove izbore, dajte povjerenje provjerenim ljudima i na kraju poštenim. To je najvažnije. Nama treba vaš glas da bi sačuvali Tuzlu onako kako je bila stoljećima. Dileme nema, Tuzlanska alternativa ima.